ljudi, nije sve izgubljeno. Kako su se naši borili u ona vremena, borit ćemo se mi u ova. Život je borba, budućnost pripada nama, pobjednicima. Dragi prijatelji, evo prije nego što najavim našeg današnjeg gosta, imam jednu obavijest za vas. Dakle, prije jedno, dva tjedna, ako se ne varam, počeli smo s pričom o tome kako bi s obzirom na sve ovo što detektiramo ovim našim podcastima, bilo potrebno napraviti jednu organizaciju, rekli smo, mudrih ljudi, koja bi onda ušla u ovaj naš društveno-politički prostor, ove lijepe naše države, i nekim svojim idejama, djelovanjima, aktivizmom i tako dalje, pokušala djelovati da se stanje u Hrvatskoj počinje kretati prema poboljšanju, da onda konačno ovu lijepu našu domovinu, zaista i pretvorimo u lijepu našu domovinu, da prestanemo biti samo dijagnostičari cijelog niza apsurda, da vidimo može li se zaista nešto i učiniti. Razmišljali smo tada o tome da napravimo jedan veći skup, da pozovemo ljude pa da onda vidimo, ali s obzirom na neke procjene, dosta ljudi se tu uključilo sada na razne načine u samorealiziranje te ideje, došli smo do jedne druge mogućnosti, odnosno ideje, dakle napravili bismo sljedeće. Prvo bismo krenuli prema ljudima. Pa smo se odlučili, stvorili smo potrebne okolnosti, mogućnosti, odlučili smo se da napravimo jedan kamp u sedmom mjesecu, negdje u središnjoj Hrvatskoj, bio sam baš prije nekoliko dana obišao taj prostor, teren, znate ono šuma, brdo, rijeke, baš onako jedna krasna situacija, mislim da će to u srpnju mjesecu biti predivno tamo boraviti. Znači jedan kamp od trajanja od recimo tjedan dana i u kojem bi pozvali ljude mlađe od 30 godina. Iz razloga što, eto, za ono što nam treba u toj jednoj strukturi organizacije, tu ipak nam trebaju malo ljudi koji možda imaju malo više vremena, malo više snage, ambicije i lana za takav jedan aktivizam. Bio bi to onda jedan kamp gdje bi onako napravili jedan vrlo kvalitetan sadržaj od fizičkih aktivnosti, kondicionih, neke vještine, snalaženje u prirodi, pripremanje hrane, malo vojničke obuke, onaj paintball bi nabavili na blizini tamo i tako da bi to bilo onako vrlo dinamično svakoga dana i uz to organizirali bi cijeli niz predavanja vrlo zanimljivih ljudi, neki od njih koji su i tu kod nas bili gostovali, neki drugi, dakle, iz različitih disciplina od politike, kulture, društvenih znanosti, vojnih, ovakvih, onakvih, dakle, svakako bio bi to jedan dobar program koji bi onako malo proširio horizonte ljudi koji bi došli u taj kamp, a svakako ono ključno, onda bi se tu i upoznali, pa bismo vidjeli, eto, napravili nekakve procjene, tko bi što, kako mogao, htio, prijedlozi i tako dalje. Dakle, evo, ako ste zainteresirani, ovo je sad naša prva najava, javite nam se na naš mail, imate dole ispod videa, imate onaj, u opisu videa našu mail adresu info@projektvelebit ili možete na ovu ediciju Projekt Velebit, sve jedno budemo jedno i drugo pročitali. Dajte nam samo u dvije, tri rečenice se kratko predstavite, tko ste, što ste, odakle ste, čime se bavite, tek toliko da otprilike, i naravno broj telefona da vas možemo kontaktirati, jer bi onda kada bismo skupili sve prijave, ako i bude, ko zna, koliko možda bi to onda organizirali u dvije ili ne znam, više tako nekakvih dvije, tri možda ture tog kampiranja. Pa onda kada to sve posložimo, javit ćemo vam se pa ćemo onda dalje dogovarati točno termine, datume, uvjete, okolnosti itd. Evo, dakle, to za sada, znači ako ste zainteresirani za takav jedan ljetni kamp gdje bi otvorili temu, ali da krenemo dakle sada ozbiljno s riječi u djela, gdje bismo otvorili temu tog stvaranja nečega što bi moglo onda učiniti ono, kako bi rekao, jedno poboljšanje. Dakle, uopće nije važno iz kojeg, recimo, političkog svjetonazora bi se ljudi javili. Bitno je samo jedna jedina osobina mora biti zajednička, a to je da volite ovu našu domovinu. Dakle, jeste li lijevi, desni, ovi, oni, iz ovog onog kraja, to nam uopće nije važno, nego isključivo
to da vam je na srcu Hrvatska i da želite učiniti nešto dobro za ovu našu domovinu. Eto, ako se prepoznajete, imate vremena, imate volje, želje, javite se na mail, dalje ćemo onda komunicirati s vama. Toliko za sada. Dakle, moj današnji gost je kolumnist na portalu logično, da, logično.com, Velimir Ponoš. Gospodin Ponoš, dobar dan i dobrodošli. Hvala na pozivu, pozdrav vama i gledateljima podcasta Elbit. Da, ispričavam se što si sam mogu odmah sjetiti, jel ono kad čovjek krene s jednom mišlju na drugu, teže završi. Kako se vama sviđa to, dakle, da pokušamo malo sa mladim ljudima onako uspostaviti jedan kontakt, pa da vidimo da ih onako malo podučimo tim nekim prirodnim ono, načinima života, dakle, u takvom jednom ambijentu nekakvih šatora, šume, kretanja, malo fizičkih aktivnosti, pa malo neke vještine, da im, će im doći neki ljudi koji su majstori u tome, jel, da ih poduče, onako malo jedno druženje, komunikacija i eto, to je neka ideja da probamo možda onda do jeseni pripremiti neku bazu za stvaranje neke organizacije koja bi onda pokušala pogurati neke procese u ovoj zemlji onako prema nekakvom boljitku za sve ljude ove države. Ne? Da, zvuči zanimljivo, sam sadržaj ne znam, znam zapravo sad samo ovo što ste vi rekli, kao što sad čuju prvi put i gledatelji, ali bi tri stvari su mi upale u oko koje su sve pozitivne. Ne? Dakle, prvo je stvar to da su mladi ljudi u prirodnom okruženju, to je jako, jako važno, prvo zato što se mladima niko ne bavi i mladi su zaboravili, nisu toliko mladi zaboravili na prirodno okruženje koliko im mi i kroz njihov odgoj, jer nažalost ih udaljujemo od prirode i sve više ih uljujemo u nekakve zatvorene virtualne igraonice, sobe, mobitele, gdje su mladi potpuno iskopčani do te mjere da im recimo osjetila više uopće ne funkcioniraju. Jer ja recimo kad uđem u tramvaj vidim većinu mladih ljudi koji imaju sunčane naočale, slušalice u ušima i sjede na mjestu i pored njih stoji trudnica koju on više uopće ne percipira. Znači cijeli svijet osjetila je kod mladih u ozbiljnoj mjeri ugroženi. Ako se nastavljaju tim pravcem mladi razvijati, onda će zapravo postati roboti vrlo brzo. Tako da je jako važno mladi u prirodnom okruženju učiti se nekim vještinama koje su naši stari zapaliti vatru u šumi, ne znam, prepoznati neku biljku, učiti se nekim vještinama koje su naši stari znali. To je jako dobro. Druga stvar koja mi je upala u oko, koja je isto jako važna, je da treba imati ljubav prema domovini. Ja ne znam kad sam u zadnjih nekoliko godina u političkom prostoru vrhuški čuo riječ ljubav prema domovini. Ja ne znam, riječ domovina uopće nisam čuo, to je postala nepoznanica. A osobito je to jako važno u današnje vrijeme, jer sve ovo što se događa na svjetskoj razini vam zapravo gasi ljubav prema, ne samo ljubav prema domovini, nego čak ide toliko daleko da vam nekakvi sporazumi koji se pripremaju idu prema tome da se zabranjuje u buduće bilo kakva vrsta nacije, odnosno nacionalizma. Nema nacionalizma, ima samo zdrave nacije. Tako da je to jako dobro, jer mi ne smijemo zaboraviti svoje korijene, mi ne smijemo zaboraviti svoju baštinu, jer ako to zaboravimo, mi smo zapravo umrli kao narod. Nažalost, sve na cijelom svijetu ide u toj unifikaciji, pa je s te strane isto jako dobro. Iako sam dobro pazio na svaku vašu riječ i primijetio sam nešto što je važno, a to je da ste pozvali ljude i namijenili ljudima. To je velika razlika u odnosu na to kako funkcionira sustav. Sustav ne prepoznaje ljude. Sustav komunicira sa osobama iz ove osobe, a čovjek nije osoba i osoba nije čovjek. I to je jedna od temeljnih prevara koja postoje od povijesti čovječanstva na ovamo i mislim da je jedna od njih suštinske naravi zašto se čovjek doveo u ovu situaciju danas, jer se poistovjetio sa osobom, a osoba nije čovjek. Jer čovjek je taj koji ima sva prava, a čovjek je Bogom dano stvorenje. Znači, kada bi ovdje bio ja i neki premijer, ministar, bilo koji, on je čovjek i ja sam čovjek, on nada mnom nema nikakva prava i ja nad njim nemam nikakva prava. Mi smo ljudi, Bog nam je dao slobodnu volju i to je to, nema drugih. Međutim, mogu kasnije ispričati kako je nastao cijeli taj sustav, to je jedan fenomenalno stvoren sustav manipulacije. Međutim, ako se uvedem u koncept osobe, onda sam prvo se ograničio, oduzeo sam sam sebi suverenost i komuniciram
ako se poistovjetim sa konceptom osobe, sa sustavom na način na koji to sustav odgovara. To znači da se zapravo lišavam svega onog čovječnog, svega onog na što imam prava i žicam prava za osobu. Dakle, ja ne trebam nikakva prava žicati za osobu, nego se trebam prestati identificirati sa osobom, jer sva moja prava ja imam. Ja ne moram nikoga pitati hoću li ja otići svojim roditeljima u posjetu u drugi dio grada, jer je neko rekao da ne bi trebalo ići roditeljima u posjetu ili u nekakvu drugu županiju, ili ću sa vama biti na distanci koju mi neko propiše. To su moja prava, o tome ne može niko odlučivati. Međutim, taj mehanizam manipulacije jako, jako dobro složen, koji je krenuo od razvijanja ljudskih slabosti, a izbjegavao je ljudski razum, je došao do toga da se ljudi poistovjećuju ne sa čovjekom, nego sa osobom. I to mi ide recimo toliko daleko. Ja sam sad prije nego što sam došao kod vas, samo malo bacio oko na službene stranice nekih naših institucija. Na stranici Ministarstva unutarnjih poslova imate popis nestalih osoba. Zašto nemamo popis nestalih ljudi? Nego popis nestalih osoba. Na Zavodu za zapošljavanje imate osobe koje se traže za posao. Naši zakoni, svi naši zakoni su pisani za osobe, dakle ništa nije namijenjeno ljudima, zato što neživi entitet ne može komunicirati sa živim i ne možemo odrediti pravila. Zbog toga je uveo koncept osobe da bi preko osobe ovladao čovjekom. I to su jako, jako dobro osmišljeni mehanizmi zbog toga što vam se događa to da riječi u mozgu preko neurolingvističkih struktura, a i naš DNA je neurolingvistički, riječi vam stvaraju značenje. Značenje vam stvara razmišljanje. Oblikuje razmišljanje, a razmišljanje vam oblikuje ponašanje. I sad kad stalno čovjeka, govorite mu osoba, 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 on se vremenom s tim identificira i s tim se poistovjećuje. I onda pročita neki zakon gdje mu ovaj kaže, ne znam, ne smiješ biti ovo, moraš ovo, ne smiješ ovo, ne smiješ ovo, i on se poistovjeti s osobom umjesto da shvati da je on čovjek i da se na njega ne može nekakav zakon koji se donese bilo u Saboru, bilo gdje drugdje uopće odnositi ako on ne da kao čovjek pristanak, ne samo na taj zakon, nego na identifikaciju sa osobom. Što je jako važno, jer moramo zadržati taj svoj živi koncept. Ako se poistovjetimo sa umjetnim, mi zapravo umiremo, sami u sebi već umiremo. Ne? I tu je izuzetno dobro osmišljena ta neurolingvistička mašinerija koja i kreće iz ljudskih štaština i iz ljudskih slabosti. Ne? Da, nisam nikad razmišljao na ovakav način, razlikovanje osobe i čovjeka, ne, zapravo da je osoba jedan skup nekih pravnih ili nekih drugih normi. Ne? Da, osoba nije kreacija, čovjek je kreacija. Osoba je izmišljotina koja je stvorena negdje u nekom matičnom uredu, u nekom rodnom listu ili negdje. I sad gledajte recimo kakav vam je paradoks u svemu tome. Recimo Hrvatski sabor kažu da donose zakone. To je isto igra riječi. Mi možemo zvati zakonima, ali to nisu zakoni, to su akti. Naime, to su akti koji se tiču osoba i komunikacija osoba između sebe i osoba prema nekom instituciji i nekom tijelu javne vlasti. Zakon je nepromjenjiv. Zakon je nešto što je Bogom dano ili nešto što je prirodno. I on je nepromjenjiv. Ako je nešto zakon, onda ne može biti malo ćemo sad ovako, pa ćemo onako, pa ćemo navigavati on ovo ono. Dakle, to je model dresure. To je model dresure, odnosno još možda bolje rečeno, to je uvjet poslovanja. Uvjet poslovanja između osoba koje je propisala neko tijelo javne vlasti ili između osoba i prema tijelu javne vlasti. Ali to se ne može odnositi na čovjeka, jer su čovjeku su dani, Bogom dani zakoni i prirodni zakoni. A ne da je, ovo su uvjeti poslovanja, odnosno akti. I to je jako, jako velika razlika. Ne? To je zapravo vam cijeli svijet kroz pravni okvir, kroz politički okvir, nažalost i kroz crkveni okvir, funkcionira kroz masku. Kroz masku osobe, a nema ljudi, ne vide se ljudi. Jer kao što sam rekao, sjedimo li ovdje ja i bilo ko iz vlade, iz ne znam, neki kralj ili car, nije bitno ko, moramo se svesti na razinu postanka, on je čovjek, ja sam čovjek, on ne može meni određivati norme, ja ne mogu njemu određivati norme, slobodna volja. A je li to zapravo, kad se živi u jednom organiziranom sustavu, postoji možda i neka nužnost? Da se učini jedna razina tog jednog pravnog normativa, pa da se neka osobnost može definirati kroz slova i brojke. Ne? Pravni normativ može biti jedino servis koji služi ljudima, a ne servis koji vlada ljudima. Dakle, čim imate sintagmu vlada, dakle, to ne može biti, može biti servis, ne može biti vlada. Oni moraju biti ovdje da nama služe. Riječ ministar znači sluga, a ne onaj koji određuje sve norme, pravila, ponašanja cijeloj ljudskoj vrsti. Dakle, čak sam Bog je čovjeku dao slobodnu volju da Bogu kaže ne. Prema tome, ne može netko vama odrediti kako ćete se vi ponašati, šta ćete vi raditi. To jednostavno ne postoji. I suština je maknuti
maknuti tu iluziju. Dakle, toga nema. Zato vam je recimo jako važno pitanje da svak sebe pita ko sam ja. Ko sam ja? I ja u tom razmišljanju ko sam ja moram doći do toga da sam ja čovjek. A kao čovjek se moram i ponašati kao čovjek, a ne kao osoba koja komunicira na umjetan način prema pravilima koje mu odredio neko drugi. Dakle, ja kao čovjek moram njegovati svoju savjest, moram koju ću nastojiti uskladiti sa, ja kao vjernik, sa nekakvim Božjim idealima, ne sa nekakvim, nego sa Božjim idealima, a neko drugi će poštivati prirodne zakone koji su svi skupa jako bliski, ali moram poštivati tako, isto tako i svoju slobodnu volju i vašu slobodnu volju, jer nisam ja ovdje da vladam vama, niti je neko drugi ovdje da vlada meni. To mi je jako dobro opisano u knjizi Izlaska u Bibliji, ne? I kasnije u jednom razgovoru između Petra i Krista, gdje knjiga Izlaska se sastoji o tome da ljudi koji su htjeli biti slobodni, ljudi koji su se htjeli maknuti iz onog ropstva, egipatskog ropstva, su izašli van. A oni koji su ostali su dobrovoljni, zapravo većinom dobrovoljni robovi unutar jednog umjetnog sistema. I to su vam dva svijeta. Ljudi koji žive po načelima kako im sistem određuje, većini od njih to paše jer onda nemaju odgovornosti i onda vole biti oportuni i konformni. I drugi ljudi koji su svojom voljom odlučili živjeti onako kako žive ljudi. A kad kažete o sistemu uređenja, da, čovjek teži uređenju, teži razmjeni, teži udruživanju. I tako vam je krenula cijela ta priča. Dakle, ljudi su težili, ne znam, jedan je htio zamijeniti žito, ovaj drugi je htio zamijeniti grožje. I sad su počeli komunicirati. Ne? I tu su između njih stavili nekakvo koordinacijsko tijelo, neki servis. I krenule su razmjene. I to je u redu. Dakle, to tijelo mora biti servis. No, međutim, sad vam vremenom dolazi do toga da se sa svih strana razvijaju slabosti. Taj koji je vodio to koordinacijsko tijelo se počeo osjećati kao da je on, kao da ima neku moć nad ovim drugima. Ovaj koji mu donosi žito i ovaj koji mu donosi grožđe isto gledaju u njega, uprte svoje moći u njega i njega počinju doživljavati kao nekoga ko je iznad njih. Tu kod njih se počinje javljati slabost i strah, a kod ovog koji vodi koordinacijsko tijelo se počinje javljati taština. I sada taj koji vodi koordinacijsko tijelo već polako se sili, već polako dobiva neke određene aspekte moći. Budući da zna da on kao čovjek ne može vladati drugim ljudima, a goni ga volja za moći, onda kreira taj umjetni identitet osobe i počinje određivati pravila igre. Ljudi koji dolaze, recimo jedan sa žitom, a drugi sa grožđem, se počinju bojati da ako ne igraju po pravilima igre, da neće moći razmijeniti i pristaju zapravo na pravila igre neke fiktivne tvorevine, postaju sve više osobe, a sve manje ljudi. I mi se moramo vratiti na sam taj početak, dakle da u nekakvim aktivizmima, u nekakvim prosvjedima, u nečemu, budemo svjesni toga da mi imamo sva prava i da ne moramo nikakvo pravo nikoga tražiti. Jer ako tražimo unutar sustava prava za osobe, onda mi tražimo prava za osobu, a rješenje je u tome da se prestanemo identificirati sa osobom. Dakle, ja sam čovjek, ne može biti popis nestalih osoba, mora biti popis nestalih ljudi. Ne mogu se tražiti osobe za posao, nego muškarac ili žena za posao. Dakle, to je jako važno, nama fali te čovječnosti i kako nam je tisućama godina, jer ovo nije stvar koja se dogodila u našoj generaciji, nego jako dobro pripremljena, kako nam je tisućama godina u mozak usađivano to osoba, mi smo zapravo postali ti mrtvi identiteti osobe. Tako da ta transhumana agenda koja se vodi je već davno nastupila i jako je dobro, meni se dopao vaš rječnik, znači ljudi, dva puta rekli ljudi, ljubav prema domovini i prirodno okruženje. I to je, ne mogu znati točno o čemu se sve radi, ali ta tri stupa su meni jako, jako pohvalni, ne tako odlično. Ne? Da. Pa dobro, evo, probali bi malo, jel, okupiti ljude, probati. Jer, znate, onda kad je čovjek sam, vidi mnogo toga što nije dobro, ali nije u mogućnosti ništa učiniti kad je sam. Ne? Dakle, možda piše neke komentare, nekoga nazove, možda se u kafiću žali, možda s prijateljima priča o tome. Ne? Ali kad se ljudi organiziraju, kada postanu jedan organizirani sustav, onda su oni u poziciji mogućnosti da neke stvari promijene. Evo, to je ta ideja, ne sad da ne nabrajam šta ono, od kazano, svih tih nekih naših hrvatskih teškoća s kojima se suočavamo, o čemu često puta i u ovim podcastima progovaramo. Dakle, nešto što bi pomoglo zapravo da se ova država koja je po meni kao da nije dovršena, kao da je neki poluproizvod, kao jel stvorena je u nekakvim teškim okolnostima i onda se tu svašta događalo u zadnjih pogotovo 20 godina i trebalo bi sada to onak jedno fino brušenje da se dogodi, da taj proizvod konačno profunkcionira, prodiše, da imamo
državu koja bi bila, recimo, kao naša hrvatska nogometna reprezentacija, znate, ono, gdje vidite da svatki igrač je odlično postavljen na svoju poziciju i svatko sa svoje pozicije stvara jedan kolektiv, jedno zajedništvo koje onda u takvom, tako dobro postavljenom sustavu može ono, postizati vrhunske rezultate u tome za što je stvoren. Evo, to je ta neka ideja koju bi pokušali stvoriti. Ne, dakle. Da, ideja je dobra i ona je hvale vrijedna, ali je u njoj isto važno naglasiti autonomiju koju imamo kao bića, kao ljudi i u konačnici kao Hrvati. Ne? Zato što vam se, to ste jako dobro rekli da je Hrvatska nedovršen proizvod, da se tu ne, osjeća se, čovjek osjeća da tu nešto ne štima. Iz jednom stvorene države odjednom naglo više praktički nema ničega. Ne? Ali to vam nije samo specifikum za Hrvatsku, jer zapravo su vam se sve države odrekle svog suvereniteta, kao što se čovjek odrekao svog suvereniteta i slobode, pa je postao osoba, ta ista stvar se dogodila na razini tih umjetnih entiteta koji jesu države, pa su oni se odrekli suvereniteta u korist nekakvih svjetskih organizacija ili Ujedinjenih naroda. Nemojte zaboraviti da smo mi, čim smo ostvarali samostalnost, prvo potpisali u Ujedinjenim narodima sve moguće dokumente i time su nas Ujedinjeni narodi priznali. Međutim, tad smo ušli u oblast međunarodnog prava, a međunarodno pravo vam je iznad domaćeg prava. I kad ste potpisali neku vrstu ugovora na razini međunarodnog prava, onda ste preuzeli obavezu da taj aspekt međunarodnog prava implementirate u svoju državu i više ne možemo govoriti o suverenosti. Ovo sa u Europskom unijom je kraj priče, o suverenosti više nema. Ali dakle, odmah po stvaranju Hrvatske države smo se mi odmah odrekli suverenosti. Jer to, nažalost, sve tako funkcionira. To je sve jedna velika iluzija u konačnici. Dakle, suverenih država uopće nema, toga nema. Izazovi ovog današnjeg povijesnog trenutka su strašni. Neka pogledamo, recimo, rat u Ukrajini sa nesagledivim mogućnostima nastavka, ne, eskalacije, nuklearno, ovako, onako. Posljedica toga je jedna globalna kriza, nestašice energenata, inflacija koja ko zna kako će imati posljedice. Dalje tu je, recimo, to su ta neka migrantska kretanja koja su tu stalni jedan izazov koja u jednom trenutku mogu bitno promijeniti izgled naše Europe kao nekakve zajednice temeljene na, recimo, kršćanskom identitetu, kako je ta već kroz povijest taj sustav stvara. Ne? Onda kad vidimo izazove, mladi su nam se iselili, oko 400-500 tisuća ljudi, mladi, radno sposobni, zašto? Većina njih zato što nije mogla više trpiti cijeli niz nekakvih nepravdi, diskvalifikacija, lošeg odnosa poslodavaca prema njima i jednostavno nije bilo dosta i otišli su. Dakle, nije bilo to samo zato što su bili gladni, nego jednostavno nisu mogli više neke stvari trpiti i gledati. Ne, onda, šta znam, kad pogledamo natalitet, kako loše, svake godine sve manje ljudi se rađa, sve više, Hrvatska se pretvara u nekakvu raj na zemlji za pse i mačke. To je jednostavno, su neki procesi kojima treba ponuditi alternativu, koje, ok, lijepo imati psa i mačku, ali to ne može biti, ne može biti cilj. Onda, pogledajmo obitelj, što se događa s obiteljima, je li taj jedan proces destrukcije. Mladi ljudi odlaze u nekakve sfere od hedonizma do nekih drugačijih kulturnih standarda. Evo, neki dan sam bio na jednom sveučilištu i slušam, tamo studenti slušaju cajke. Mislim, glazbeni ukus čovjeka na neki način definira, određuje se gdje on pripada, onda kulturološki, ja se sjećam kad smo mi bili u tim nekim studentskim danima, neka druga glazba je nas definirala, jer kroz tu glazbu smo mi neki svoj identitet iskazivali kao pripadnost nekoj zapadnom civilizacijskom krugu. A da ne pričam tu izazove našem susjedstvu koje je prilično onako nestabilno, ko zna šta i kako se stvari mogu dogoditi, a u Americi se događaju čudne stvari, Amerika kao, odnosno američka vojska kao nekakav čimbenik stabilnosti ovog međunarodnog poretka, ako se stvari tamo zakompliciraju, može odjednom izgubiti tu svoju ulogu da drži ovakav međunarodni poredak u nekoj stabilnosti i tu za čas mogu ti neki lokalni diktatori krenuti ispravljati neke svoje povijesne nepravde. I u trenutku se u kaosu stvorimo, naši vladajući ne misli da treba sa ljudima raditi, šta ja znam, imali smo vojni rok prije,
dakle svaki mladi čovjek je prošao tu neku vojnu obuku i kad se dogodio domovinski rat, mi smo imali zapravo mlade ljude koji su znali rukovati s oružjem. A šta danas da se dogodi? Pa kao mi smo dio NATO pakta, ne? Pa neće doći tu Francuzi, Njemci, Talijani ginuti za nas i braniti nas ne znam koga. Ne? Dakle, tu ima jako, ali da ne pričamo o cijelom nizu tih korupcijskih situacija gdje vidimo da nešto što bi trebao biti moral je prestalo živjeti u našim ljudima. Pa kako je to moguće ako smo neka katolička ili kršćanska pretežito zemlja, kako je moguće da ona Božja zapovjed ne ukradi ili ne slaži, ne stoluje više u tom jednom genetskom zapisu hrvatskog čovjeka, ljudi koji ovdje žive, koji bi se pod tim mjerilima, pod tim standardima trebali ponašati, jer je to nekako mora biti usađeno u našu neku savjest, u naš neki ono, kod naše duše, našeg duha, našeg tijela. Evo. Dakle, tu je jako puno stvari koje su onako došle, kao da smo došli do nekog ruba i sad tu onako bauljamo, a nikako da se dogode odgovarajuće mjere, odluke koje bi onda znale spriječiti da se s tog ruba ne padne u ponor. Da, sad ste tu otvorili jako puno toga, pa teško je sad izabrati nešto na što bi skočio, ne, ali bih se osvrnuo baš na ovaj moral i savjest koji ste spomenuli. Ne, citirao bi jednu krležnju rečenicu iz Glembajevih. To Leone Glembaj govori, baš ide u tom smjeru morala i savjesti, mislim da je jako aktualna i u današnjem društvu negdje. Leone kaže: čovječe, sjeti se da si ravan onome pred kim se ponizuješ. I ne ponizuj se, hodaj uspravno, ne kucaj na tuđa vrata, jer iza tih vrata za tebe nema ničega. Pljuni i pljusni, ali se ne ponizuj. I mi smo danas došli do toga da je čovjek zapravo kompletno ponižen. I čovjek se zapravo lišava svega onoga što ga čini čovjekom i ponizio se pred nekakvim lažnim vlastodrcima koji nad njemu zapravo nemaju nikakve moći. Dakle, jako je važno ne poniziti se, nego postupati po svojoj savjesti, postupati, preuzeti odgovornost za svoje postupke, postupati po svojoj slobodnoj volji, jer pogotovo u zadnje vrijeme, zadnjih nekoliko godina kako je ovaj projekt aktualan, mi vidimo... Koji projekt? Pa ovaj projekt 19. Da, kako je on aktualan, mi vidimo jednu naglu promjenu, ona se nama čini nagla, ona nije nagla, jer ta lakoća kojim je čovjek odustao od rasprave, kojim je čovjek odustao od propitkivanja, kojim je odustao od traženja istine, kojim je odustao od savjesti, kojim je odustao od ovoga vjere u konačnici, na kojem je odustao slobodne volje, ta lakoća pokazuje da taj projekt nije smišljen sada u ovoj generaciji, nego da je on smišljen puno, puno ranije. I moram priznati da se cijelo čovječanstvo i sve zemlje svijeta nalaze u sličnom problemu i dogodit će se rascjep, dogodit će se neminovno rascjep, gdje će jedan dio ljudi krenut prema tome da sve više postaju roboti, oni neće postati roboti tako da neko u njih ugradi nekakvu stvarčicu, nego će svojim karakterom zapravo već postati roboti. A drugi dio će krenuti putem slobode. I oni će zaista, oni će postati svjesni toga da jesu ljudi i kane ostati ljudi. Jer ti mehanizmi manipulacije koji su prisutni, a ovi ste nabrojali nekoliko tu stvari, i te migrante, i taj razvoj ovih raznoraznih zajednica, i gašenje nacije, to je toliko simultani projekt, sinhronizirani i sveobuhvatni, da je vidljivo da se on ne događa. Vidljivo da se ne događa slučajno. Znači, događa se sve i događa se sad i događa se istovremeno. Prema tome, iza toga postoji dugo, dugo godina smišljeni plan. I to se jasno vidi. Sad nam dolazi nekakva digitalna valuta, vrlo brzo pitanje trenutka, preko koje će moći zapravo uspostaviti totalitarni sustav kontrole. Dolazi nam iduće godine, točno za godinu dana će nam doći kompletno gašenje suvereniteta kroz pandemijski sporazum, gdje će iz jednog centra moći za sav svijet određivati sva pravila. Taj sporazum je sad u nacrtu, potpisuju ga 194 zemlje članice, onoga trenutka kad ga potpišemo postaje objekt međunarodnog prava i postaje obvezan. Znači, više u nekom idućem segmentu, u nekoj idućoj priči kao što je bila ova,
neće postojati nikakav stožer, nego će biti jedan centar moći za cijeli svijet. To je jedna od ideja ovih gdje su sad preporukama išli prema tim nekim stožerima, pa onda prema dole. A šta mi se mi nalazimo u jednoj velikoj, jako, jako velikoj opasnosti, gdje imamo izlaz. On je jako težak i bolan, jer jako teško će biti ostati čovjek. To će možda značiti gubitak i poslova, možda i kao što je Krist na križu. Ostao vjeran Bogu, ostao vjeran i čovještvu svom, ali drugog puta neće biti. A jedna od stvari koja nam može pomoći je da rastemo u vjeri. Jer samo nedostatak vjere i samo nedostatak pouzdanja nas vodi u grijeh, jer onda napravimo nešto protiv Boga u konačnici i onda nas vodi u strah. Jer prva emocija koja se javlja u Bibliji je Adam kaže pobojao sam se, a to je bila posljedica grijeha, jer moj bio nedostatak vjere u Boga, pa je povjerovao Evi, umjesto da vjeruje Bogu. Eva je povjerovala isto tako zmijine. Dakle, moramo raditi na vjeri. Definitivno, ja mislim da će biti jako, jako važno uključiti duhovnike i crkvenjake sve više. Nažalost, na ovom ispitu su teško pali uz rijetke izuzetke, što ni ne čudi. Ni ne čudi, ali mislim da se i oni sad već polako osjećaju da tu neke stvari ipak ne idu baš u onom smjeru, ne? Da, dobro. To što nam je novi biskup tu zagripa, moguće da će neki novi vjetrovi duhovne svježine konačno zapuhati ovim našim prostorima. Da, je, ali baš kada spominjete i ove, recimo, migrante, to isto jako, jedna jako velika tema koja se isto ne događa slučajno. To mi je model. Ja se jedino ne bi složio s vama da je američka vojska objekt stabilnosti, ona je izvor nestabilnosti. Jer ona pukne bombe tamo negdje i to što je tamo puknula bombe dolazi ovdje kod nas. Ne. Dakle, to je sve jedna jako dobra smišljena igra koja nisu oni nigdje donijeli mir i stabilnost. Ne, ne da su mir, nego oni diktiraju pravila. Ne? Da, ali to nije pravila. Ali ta pravila onda na neki način drže stvar ovako kako jest. Da, s time da vam nema američke vojske, to je isto jedan oblik korporacije koji cijeli svijet drži nekoliko ljudi koji drmaju svijetom novca i diktiraju što ti hoćeš. Ovaj rat u Ukrajini, ja sam to govorio više puta i u drugim emisijama i ovdje, nije on se sad dogodio, to je bila kazališna predstava koja se tira, negdje ćemo samo stisnuti gumb kada će početi. On je namjerno napravljen i on će trajati onoliko dugo koliko bude trebalo, a sve reperkusije i posljedice toga rata mi osjetimo namjerno na svojim životima. Dakle, bit će namjerno izazvana inflacija. Namjerno će biti izazvana inflacija zato da bi ljudima mogli maksimalno oduzeti imovinu. I recimo, evo recimo ovako, kako vam se to radi, ne? Puknete, to su napravili tijekom ove projekta 19, puknete hrpetinu natiskanog novca, sad više nije natiskan, nije digitaliziran, puknete u javni prostor. A stvar funkcionira po načelu bazena, ne? Dakle, imate novac kao vodu i robe i usluge kao spužvu. Robe i usluge pokrivaju kao spužva određenu količinu novca. I sad ste nakrcali novu vodu. To znači da se ta spužva mora raširiti, to znači da sve mora poskupiti. To ste namjerno napravili da vas, koji imate recimo svoje, primjer govorite, svoja primanja koja vam zadovoljavaju potrebe, da vaša primanja buduće budu takva da više ne možete zadovoljavati svoje potrebe, da osiromašete i da u konačnici živite od države, a država će moderirati pravila kako ćete živjeti da bi od njih dobili nekakvu oblik socijalne pomoći. Dobro, što je krajnji cilj takvih cijelog niza tih destruktivnih procesa koje vidimo da se događaju pod izlikom da su oni služe za nekako poboljšanje života, da, nekakva slobode, ravnopravnosti i koje što drugo, a zapravo vidimo da se događaju procesi onak postepene. Ljudi se mijenjaju, ljudi su sve više, sve manje se druže, postaju zatvoreniji. Čini mi se da moral onako, ako bi mogli, kad bi mi imali onako onu skalu, znate, moralna, kao da zadnjih ono 10 godina to onako pada sve niže i niže. Rezultati, ono, vidim po ljudima da ljudi nisu, sve manje sretnih ljudi, ono, koji su srećeni. Da, istina, to je kad krenete gradom, ne znam, prije 10 godina i sad, onda je osmijeh nešto što ne možete vidjeti uopće na licima ljudi. Ali to je isto dio plana, jer kad otvorite novine, onda je stalno crno. Crno, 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 crno. I sad zamislite ljudski mozak, kako ljudski mozak funkcionira. Kad plasirate u njega jednu crnu vijest, onda se ta vijest zalijepila, ona je tu negdje, na zatiljku, ne. Pa plasirate ponovo crnu vijest, pa ponovo crnu vijest. I to zapravo vam se radi na tome da vam se cijelo biće kompletno zatamnjuje. Kad cijelo biće zatamnjate, vrlo teško je biti radostan, vrlo teško je gledati nešto vedro u životu, jer ste izloženi konstantnom crnilu. A ideja ovoga je stalno ljude pumpati, stalno biti inače, vam je cijeli cilj praktične politike je taj da konstantno drži stanovništvo uznemireno i da sebe nameće kao rješenje. Tako svaka vlast funkcionira. Stanovništvo mora stalno biti u strahu od nekakve opasnosti koju će i
cijeli sustav namjerno kreirati ili još gore stvorit će iluziju opasnosti, pa će stvoriti iluziju opasnosti kada opasnosti nema, ali će se uvijek ljude držati u strahu jer onda ćete najlakše ljude upokoriti jer ćete stvoriti jednu hegemonu masu stvorenu na nekom baznoj emociji kao što je strah i nedistanom emocionalnom odgovoru gdje će vam se svi ljudi jednako ponašati i vi ćete se namjernuti onda kao rješenje. Evo vlada će sve riješiti. I čovjek onda gleda u vladu jer se boji i očekuje rješenje od onoga komu zapravo vrlo često stvara problem. Ne? Dobro, koji je cilj toga? Cilj je kao i uvijek, potpuna kontrola. Ne? Kao i kompjuter, imate enter i delete. Znači, kljuknete u čovjeka enter, kao što kljuknete u kompjuter enter i očekujete da se čovjek ponaša onako kako vi hoćete. A ono što vam ne odgovara, to jednostavno stisnete delete i to jednostavno brišete. Znači, isključujete nepodobne iz onoga što vam ne odgovara. Svaka vlast vam funkcionira na način da svoje fiks ideje žele pretvoriti u ljudske sudbine. To je, svaka vlast funkcionira tako. Dakle, njihovu želju za kontrolom i za moći žele pretvoriti u našu sudbinu. A, i kažem još jednom, niko nema moći nadamnom, ali žele stvoriti ideju. Svakome godi, gledajte u bračnim odnosima, recimo, ne? Koliko se i to događa u bračnim odnosima, da želi muškarac ženu ili žena muškarca, umjesto da bude zahvalni što su se jedno sa drugim stopili, žele joj odrediti pravila igre. Ili muškarac ženi, ili žena muškarac. Dakle, mi smo skloni tome da uspostavljamo kontrolu tamo gdje nemamo kontrolu. To je nažalost tako, ne? A što je s prirodom? Evo, kod nas poplave, a tamo u Španjolska, Portugal suše, ne, u petom mjesecu. Jedno i drugo je neobično za peti mjesec. Kao, jesu događali se neke... Govori se o klimatskim promjenama ili to neki drugi, ili se priroda pobunila protiv čovjeka, što se zbiva to? Da, to je jedna vrlo opasna operacija koja će biti sve češća, da to je dio isto vojne operacije kao što je bilo i ovo. Ja ću vas podsjetiti recimo 1967. je počeo Vijetnamski rat koji je trajao 5 godina. Trajao je od 67. do 72. Tijekom Vijetnamskog rata... I četvrte, ja mislim. Da, se gasio, ne. Okay. Tijekom Vijetnamskog rata vam je izvedena operacija Popaj. Operacija Popaj vam se sastojala u tome da američka vojska, kada nije htjela slati neku elitnu jedinicu u Vijetnamsko selo, je poslala monsune. Jednostavno, u tada, prije 50-60 godina, je tehnologija bila toliko napredna da ste mi mogli izazvati neki makrofenomen na mikroprostoru, vrlo ciljano. Dakle, mogli ste jednostavno selo potopiti, kako god hoćete. Ako se to moglo raditi, a znamo svi, imamo dokumente koji su javno dostupni, ako se to moglo raditi prije 60 godina, onda je jasno da se može raditi i sada. Imate javno iznesen predviđanje, a to predviđanje će ići u smjeru toga da će se ono obistiniti, a obistinit će se zato što ekipa radi na tome da se obistini, opet o migrantima i klimatskim promjenama koje je spojeno. To su takozvane klimatske migracije, gdje vam ekipa kaže da će u idućih nekoliko godina doći do klimatskih migracija, gdje će se 200 milijuna novih migranata iz, ne znam, Pakistana, Afganistana, iz tih zemalja preseliti u Europu zbog toga što će tamo biti velike suše. A velike suše će biti zato što ćete vrlo jednostavno izazvati veliku sušu. Jedan najbolji primjer kako možete izazvati veliku sušu, već znamo da se dogodio, a to su bile olimpijske igre u Pekingu, gdje je Kina tada maknula sve oblake i onemogućila kiši da pada. Ako ste tada, prije 20 godina, mogli onemogućiti kiši da pada, onda naravno da možete i danas, još puno sofisticiranije i puno rijeđe. Prije nego što sam dolazio kod vas, mislim to će biti stvarno tema koja dolazi sve više, te takozvane klimatske promjene, a nemojte zaboraviti da Europska unija želi do 2050. imati sustav neutralne klime, a sustav neutralne klime ne znači ništa drugo nego potpuna kontrola klime. Ako se to govori da mora biti do 2050, onda znači da alati za potpunu kontrolu klime već sada postoje, samo ih treba implementirati. Kaj to bi značilo cijelu godinu 25 stupnjeva? Ili? U buduće ćemo morati plaćati da nam sija sunce i pada kiša, to je ideja. I to će nam navinuti kad hoćeš. Ako si platio za sunce, imat ćeš, ako nećeš, nećeš. U svakom slučaju morat ćeš se... Plaćamo za grijanje. Pa. U svakom slučaju morat ćeš se ponašati onako kako mi kažemo. A tom tehnologijom, dakle, to su, što sam naveo, su već stare stvari. A dajte malo to, to i ti chemtrailsovi, ti warp sustavi, kaj je to? Mislim, kako se to upravlja? Ne znam baš puno tome. Da, je, gledajte, tehnologijom se može danas napraviti, kažem sve. I kao što sam rekao o tom Vijetnamu, gdje izazivate makrofenomen na mikroprostoru, 2012. vam je na HT dokumentarac bio o chemtrailsima, gdje je izneseno, svi mogući podatke, dokumentacije su izneseni, da se u zrak izbacuju aerosoli koji nisu kondenzacijski tragovi, chemtrails znači kemijski tragovi, odnosno radi se geoinženjering cijele zemlje sa namjerom da se
sve prirodne pojave maknu i da prirodne pojave zamijene umjetne pojave koje će čovjek na taster stisnut gdje šta hoće u kojem trenutku. Znači, kompletno, kao što se nas ljude kani iskontrolirati i zamijeniti identitetima osobe gdje se neživo što je osoba mijenja živo što je čovjek, tako se i priroda kani zamijeniti neživom umjesto živim. Prave prirodne pojave umjetnim, pravo drveće umjetnim, prava hrana GMO hranom, sve neživo i prirodno treba zamijeniti, sve neživo i umjetno kane staviti na mjesto živog i prirodnog. I to je, dakle, iza svega ovoga vidimo da u osnovi već stoji umjetna inteligencija, već stoji umjetni entitet. Nažalost, mnogi ljudi to ne prepoznaju, čak ni u velikoj politici, ne razumiju da rade i protiv sebe i protiv svoje djece, zato što ih, nažalost, goni moć, goni ih pozicija i goni ih taština. A kad ste spomenuli baš ovaj HARP, naš meteorolog Vakula, 2014. daje izjavu, dakle, dokumentirano daje izjavu za portal da vjeruje u to da se sustavom HARP može modulirati vrijeme kako god dođete. Ne? Kako je to sustav, kako to funkcionira? Da, to su sustavi koji su satelitske naravi, ne, ali sa njima možete modelirati bilo gdje, bilo što. Kao što recimo se događa danas to da možete snimiti iz nekakve letjelice u svemiru, bilo doslovno kad krava se pokaka i vidite ove šta se tu događa, tako možete modelirati sve. U svakom trenutku je ideja na zemlji kontrolirati sve. To mi recimo odlazi tako daleko da hrana, recimo, ne, kad nema se ugraditi, i to je sad bilo u Davosu izneseno, javno izneseno, dakle nije nikakva teorija zavjese, jer ljudi su to javno rekli, da u svako sjeme, svake biljke, kani staviti nanočip. U svako sjeme svake biljke stavi nanočip, to sjeme stave u zemlju, a opravdanje za to im je, kažu ovako, jer će onda s tog nanočipa očitavati šta se sa tim sjemenom događa, kako napreduje, kakva je okolina tla, dakle prikazuju sve to kao folda je za dobro tog sjemena i za naše dobro, kako utječu takozvane klimatske promjene na to, dakle u svakom trenutku se sada već može sve kontrolirati. Ono što mi sad vidimo je zapravo tehnologija, što nam se pokazuje u javnosti, je tehnologija koja je barem 30 godina zastarila u ono što oni već danas imaju. Ne oni, to su ljudi koji su opijeni moći i koji žele uspostaviti kontrolu nad cijelim svijetom. A to nije ništa novo, jer kažem, mi svi ljudi smo skloni tome da kad dobijemo malo pozicije moći, tu moć nažalost često koristimo. I to na štetu drugoga, jer se to godi našem egu. Kao što se događalo recimo u ovom projektu 19, da sve ove odluke za koje čak i ravnatelj Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo kaže da često nisu imale smisla, dakle on sam to kaže, dakle ako je nešto nema smisla, onda znači da je besmisleno. Ako je nešto besmisleno, onda znači da je nerazumno. Ako je nerazumno, to je po definiciji jezikoslovcu. Ako je nerazumno, znači da je lišeno razuma. Dakle, kako je moguće da je čovjek pristao na to da sudjeluje u nečemu što je lišeno razuma? A mi znamo da je bilo stvari koje su lišene razuma. Jer recimo, otvoreni sajam na Jakuševcu je bio zabranjen. On se odvija jednom tjedno. Ali svi shopping centri koji su zatvoreni na prostoru, koji rade 0-24, oni su radili. Dakle, vidimo da to nema nikakvog smisla, nikakvog razuma. Ali cilj je bio i zaobići razum, jer kada bi govorili ljudima razumno, tada bi se razum aktivirao. A ovako ste umjesto razuma kojeg ste zaobišli, lupili na najtamnije strane ljudske prirode. A to je taština, to je duhovna oholost i duhovna ljenost. Nemoj ti ništa, ja ću sve umjesto tebe, duhovna oholost i taština. Onaj koji poštuje ono što mu kažu sa televizije, taj se doživljava većim od onoga koji to dovodi u pitanje. I tu jako dobro koriste propagandne poruke. Recimo, bila sjajna, to je sjajno napravljeno, jako dobar PR, sjajna propagandna poruka vam je bila ostanimo odgovorni. I to je ljudima dalo, već jesi odgovoran, sad budi i dalje odgovoran, ti si spasitelj, ti si mali bog, ti ćeš spasiti cijeli svijet ako budeš odgovoran. Čovjeku to jako dobro godi, a onoga koji dovodi to u pitanje doživljava kao problem i tu se vrlo često, tu zavade ljude, tu vam se javlja mržnje. Mržnje gdje je čovjeka koji recimo dovodi tu nerazumnu odluku u pitanje, ovaj koji ju automatski prihvaća, nažalost dovodi, umjesto da bude zahvalan svom susjedu što postavlja pitanje i što mu razbistruje oči jer ovo je očito nerazumno, ga zapravo etiketira kao nekakvog luđaka. Ne? A dobro, cilj tih sustava o kojima ste sad pričali bi bio dakle da se negdje pojavi kiša, da se negdje ne pojavi kiša. Tako je, ne, tako je. Zar nije to dobro, ne, da onda se nemamo poplava, nemamo suše, nemamo... Ne, to nije dobro zato što će vam izazvati poplave.
I sad će vam poplave. I ako ne budete dobri, imat ćete poplavu. Ako ne mislite budete... kao namjerno bi to neko zlopotrebio? Naravno, naravno, pa to se sad već zlopote. Kažem vam, kad su u... A zašto su onda sad nama izazvali poplave? Da, mi ne, to vam je isto jedan trik. Mi sad više nećemo moći razlikovati da li je nešto umjetno izazvano ili prirodna pojava. Dakle, i mi dalje imamo naravno prirodne pojave. Priroda se nije zaustavila, ona ne može, ne. Ali je to pitanje da li je nešto umjetno izazvano ili nije. Ali znamo da je tehnički to moguće. Kao što je prije 70 godina, 60 godina u Vijetnamu to bilo moguće, pa poplaviti cijelo selo, kao što je bilo moguće zaustaviti kišu za vrijeme olimpijskih igara, danas je sve moguće. A zašto se to radi? Zato što je u pozadini, kažem, umjetna inteligencija već sada, odnosno ti neljudski entiteti, koji su kroz ljudske slabosti, nažalost, zavladali cijelom ljudskom vrstom. I sve je, se radi na tome da se sve ne živo zamijeni neživim, a sve prirodni umjetnim, odnosno u konačnici da se eliminira Bog u svima nama, ne? I da se postavi onaj koji želi biti Bog. Ajmo još malo mladima, evo sad nedavno se dogodilo jedan niz nasilja tu u susjedstvu u Srbiji, dva mlada, jedan maloljetnik i jedan mlađi punoljetnik su poubijali ljude oko sebe. Često to vidimo da se slične situacije događaju u nekim drugim zemljama. Pa šta je to sa mladim ljudima da tako dođu u neku situaciju i da pomisle, zaključe da je to najbolje rješenje koje imaju u tom trenutku i odluče uzeti oružje i početi ubijati svoje prijatelje, susjede, prolaznike i tako dalje. Da, to je fenomen, jako ozbiljan društveni fenomen za koji nisu krivi samo ti mladi koji su počinitelji u konačni, nego je to puno, puno šire i dublje. Dakle, prvo se jako promijenio cijeli sustav školstva. Danas neki nastavnik ili neki profesor zapravo uopće gotovo da nema mogućnosti odgovornog djelovanja na učenike. Ne možemo ništa niti reći, niti škola na bilo koji način može penalizirati nekakvo negativno ponašanje. Vrlo rijetko, ako neki nastavnik nekom učeniku nešto kaže, onda za dva dana dođe njegova mama ili tata, ali neko tog nastavnika, nema kod ravnatelja. I kaže, pa šta ovaj nastavnik moje dijete maltretira, odmah su tu uključeni svi mogući i hrabri telefoni, ovi onakvi, gdje vam je zapravo nastavnik izložen izuzetno velikom pritisku, jer vrlo teško, dakle škola više nije postala odgojno obrazovna ustanova, što je neko vrijeme bila, nego je sad samo obrazovna, ne? A pitanje je kako je obrazovna, o tom potom ne, jer je prvo mjesto indoktrinacije nakon vrtića je škola. I onda vam se događa to da taj tata ode kod ravnatelja, onda ravnatelj zove tog nastavnika, nas punamo glavu i nastavnik zapravo kao prva barijera nekakvog održavanja normalne školske aktivnosti već ostaje bez oružja, ostaje bez alata, on postaje potpuno nemoćan i vrlo često su vam nastavnici u mobingu od djece. To se jako često, kao što su i druga djeca u mobingu. To znači da djetetu koje moramo, mi inače moramo imati granice u našim međuljudskim odnosima, pogotovo kod djeci, dijete mora znati što se može, što se ne može. Dijete ostaje bez granica. Kad dijete ostaje bez granica, onda ono više nema uopće osjećaj, nema empatije, jednostavno se gube, ne razvijaju mu se socijalne vještine. Na sve to treba dodati recimo i ovu priču od zadnje tri godine koja je vodila u svemu tome da su djeca neminovno morala završiti u neurozi. Jer kad vidite neku djecu koja se hoće se igrati na nekakvoj ljuljački ili na nekom toboganu i oko toga zalijepljene vrpce, stop policija, onda je to dijete u teškom šoku i u vrlo teškom stanju. Kad ne može doći svom prijatelju na rođendan, onda su to jako, jako teške stvari. Kad se događa to da imate izjavu jednog našeg ministra koji kaže, ako pustite djecu na snijeg, budite sigurni da će po njih doći policija. To su strašne stvari. Dakle, dijete više ne može rast, ne može imati djetinjstvo, ne može rast u prirodnom okruženju i naravno da se rađaju jako, jako teške frustracije. Roditelji su izvučeni iz obitelji, mama i tata rade cijelo vrijeme, kad dođu umorni su sa posla, malo me daju kompjuter i video igrice. Dakle, djetetom se nažalost ne bave. U kompjuteru, u video igricama, dijete provodi vrijeme tako da većinu kroz tih video igrica nekoga ubija. Tako se funkcionira, većina video igrica i funkcionira na takav način. Dakle, sve je to jedan jako težak i crni sadržaj koji se u te male glave implementira i ni ne čudi, nažalost, da se događaju takve stvari. Ali, kažem, to je jako, jako težak i slojevi društveni fenomen, ono, multikulturalan doslovno, ne, iz kojeg možemo izaći ne reprogramiranjem djece, nego reprogramiranjem čitavog društva. Dakle, pridonosi li tome i ovakvi neki situacije, evo sad nedavno je bio 8. svibanj, za neke to dan oslobođenja Zagreba. Međutim, ono što je najvažnije, dakle, da je aktualna gradska vlast odlučila
to proslaviti, odlučila je to na takav način prikazati, tamo oni neki trnjanski kresovi, pa stavio to u nekakav koncept antifašizma. I onda su tu bile neke govorancije kako je 8. svibnja 45. Zagrebu donešena sloboda, šta znam, šta sve su tu nabrojali o nekakvim ljudskim pravima i tako dalje. A ono što se zaista dogodilo, o čemu evo cijeli niz povjesničara piše, govori, svjedoka, je zapravo jedna strašna pljačka. Ne znam, 50 tisuća stanova je promijenilo vlasnike, između 15-20 tisuća ili 50, čak i više, sad ovisi šta idemo, brojimo pod Zagrepčane, je likvidirano, 2-3 puta veća brojka bila pozatvarana, iz bolnica su ono, vadili bolesnike, bacali tamo tu po nekim okolnim šumom i tako dalje. Što je to, drugi riječima, da sad to ne opisujem dalje, kako su to ljudi koji mogu napraviti takvu jednu piruetu i da nešto što je zapravo početak jednog stravičnog zločina prikazati kao jedan civilizacijski doseg, ulazak u prostor slobode i tako dalje. Zagrebu tad nije donesena nikakva sloboda, Zagrebu je donesen komunizam. Tamo gdje stoluje komunizam, tamo nema slobode. Komunizam i sloboda su dva potpuno odvojena svijeta, dakle nikakva sloboda nije tada nastupila. Nastupila je doba teškog mraka i teškog jednoumlja. Ono što mene žalosti nije sad samo osvrt na tadašnje vrijeme, nego i današnje vrijeme, jer i danas mi živimo u komunističkom društvu. Hrvatska je komunistička zemlja i cijeli svijet funkcionira kao jedna velika komunistička partija. Dakle, kao što funkcionira Kina, tako danas funkcioniraju sve zemlje. Jer ako vi kažete nešto drugačije, nešto što se ne sviđa današnjoj komunističkoj partiji, onda ste automatski nekakav ekstremist. Onda ste, etiketiraju vas kao ne znam što. A vidite, to vam isto je igra riječi. Između riječi ekstremist i radikal. Jer radikal je pozitivna riječ. Radikal je čovjek koji se zalaže za svoje stavove i ne da na sebe. To je radikal. A ekstremist je onaj koji silom želi nametnuti svoje stavove drugome. A tako funkcioniraju sve vlasti u državi, jer silom želi nametnuti sve stavove svima. To je ekstremizam. Dakle, namjerno su obrnuli teze. Komunizam ne može po definiciji donijeti nešto dobro zato što on unificira sve ljude. On stvara jedan model kolektivne svijesti. On guši savjest, on guši slobodnu volju. Dakle, ne može biti to nikakvo oslobođenje. To je zarobljavanje, to je dan zarobljavanja. Ne može biti dan oslobođenja, to je paradoks. Ali dobro, Tomašević, ona Benčićka, Kekin, dakle, to su sve ljudi koji su se rodili nakon što je komunizam, ili je komunizam bio pri kraju, tako da teško da ga smo usjećali. Kako onda razumjeti da oni afirmiraju tu ideju? Zar se dalje događaju te neke inicijacije, učlanjivanje ili kako to? To je ono što sam rekao, mislim, prije 2-3 podcasta kod vas isto. Dakle, to je agenda koja će u smislu širenja daljeg globalnog komunizma moći odlaziti puno dalje od HDZ-a. Puno dalje. I oni će uvijek imati zeleno svjetlo. Da oni jesu na liniji globalnog komunizma, jer kažem, cijeli svijet funkcionira kao jedna velika komunistička partija. To je društveno uređenje na svijetu danas. Ne? I oni u tim stvarima mogu otići puno dalje, zato će uvijek dobiti medijski prostor, jer medije sve kontroliraju iste ruke. Ne? To su te ljudi koji kontroliraju cijeli svijet novca, politike i ekonomije. To je trilaterala, ekonomija, mediji i politika. I oni će u svemu tome moći otići dalje i uvijek će im mediji dati prostor, uvijek će im politika dati prostor, da plasiraju sve ono što vodi prema unifikaciji. Dakle, oni će pod firmom nekakve različitosti, pod firmom integracija, pod firmom inkluzija, uključivati samo ono što vodi u svi smo jednaki, a to je babilonska kula, u biti svi smo jednaki, svi govore istim jezikom. Ne? I vodit će cijelo društvo prema komunizmu, a sve ove druge koji prepoznaju u tomu zamku, sve će isključiti. Sjetite se takozvane priče kad je Tomašević došao na vlast u Zagrebu, prva stvar koju je napravio je bilo sudjelovanje u gay pride-u. Jer kao uključit će gay ljude u zajednicu, ali na taj gay pride su mogli ući samo oni koji imaju COVID potvrdu. Dakle, evidentna segregacija. Ako mi ne pašeš, ti možeš ići van iz društva, isključenje nepodobnih. Ne. Ali što je pozadina takve jedne ideološke koncepcije? Bio tu neki dan general Glasnović i završio podcast svojim onako načinom, svojim humorom, kao za Hrvatsku i Krista protiv komunista, ne?
Onda često se govori o sotonskim ideologijama, sotonjarama, ovo, ono, ne. Može li se tu govoriti da, ima li to nekakve, jer i Biblija kaže da svijetom vlada knez tame, da je on je taj tu kojemu je prepušteno ovo, da bude neko njegovo leno, a Bog tu nekako valjda svojim silama potiče pojedince koje se tome suprotstavljaju. Može li se zaista onda taj jedan ideološki koncept promatrati kroz takvu jednu okultnu prizmu, neke demonologije ili tako nečega? Da, nije to u tolikoj mjeri okultna prizma, koliko su to događaji koji su zapisani u svetim spisima. I ono sve što je zapisano u svetim spisima, sve se to zaista je... Gdje, u kojoj spisi? U Bibliji, u konačnici, ne, sve na to što je... Na koji dio mislite? Ne? Mislim, na cijelu Bibliju, jer Biblija je sve vremena. A gdje je komunizam zapisano? Kako ga nalazite? Pa imate društvo jednakosti, društvo stvaranja jednakih ljudi, društvo onečovječenja, to je isto demonologija u konačnici, imate te takozvane zvijeri koje su zapravo sami demoni koji su stoluju u svima nama, u našoj taštini i u okolosti gdje želimo podjarmiti sve sebi. Tako da je tu je komunizam samo jedan model implementacije zapravo demonologije, jer to u osnovi je komunizam, već ista demonologija zbog toga što je ono što Bog nikada čovjeku neće ugasiti su savjest, jer savjest mi polažemo pred Bogom u ispovjedi ispit savjesti i slobodna volja, a upravo komunizam vam to želi ugasiti. Dakle, komunizam ne želi ljudsku savjest jer bi onda mogao napraviti nešto što komunizmu ne odgovara i ne može se govoriti o slobodnoj volji jer moraš biti ono što ti ja određujem. Znači, kompletno jednoumlje, to je jednodušje svih jednakih ljudi. Prema tome, to je društveno uređenje koje je najopasnije i koje ubija čovjeka jer je statično, ne, ali ono je danas planetarno jer vidite da se sve unificira. Dakle, ovi migranti koji dolaze ovdje, oni dolaze ovdje ne samo zato da se razori temelji kršćanske zapadne Europe, nego da se izmiješaju rase i da se stvori jedna rasa. Ovaj model transrodni koji se gura ide tome da se stvori jedan spol. Evo sad imamo zakonodavne prijedloge da se ženama, lezbikama omogući potpomognuta oplodnja. To znači gašenje, nema više muško-žensko, nego dve žene mogu imati dijete kad im padne na pamet. Ne, dakle, to su protunaradni zakoni. To je protuprirodno, to nije prirodno. Ne? I cijeli svijet ide prema tome da se apsolutno sve unificira. Najbolji primjer su vam svijet biljaka, gdje imali ste stotine vrsta, ne znam, rajčice, cikle, danas ih možete doslovno nabrojati na jedne vrste. To je isto sa ljudskim mišljenjima. Ne možeš ti misliti drugačije, moraš misliti kako ti ja kažem. Dobro, kako se događa taj proces kada čovjek odustaje od savjesti, ne, i pristaje ući u takav jedan ideološki koncept koji onda zamijenju njegovu savjest i koji ga onda uči, pa onda on postaje onaj, kako su to zvali, one komunističke aktiviste koji su ono izvikivali parole i ubijali tamo ili premlaćivali ljude, ne, izvikujući parole za dobrobit partije, ne znam čega, velikog vođe Tita i tako dalje, ne. Što se to događa? Kako se događa ta promjena u svijesti čovjeka da on odustane od onoga što mu je usađeno kao dio njegove ono Božje osobnosti? Da, je prvi nedostatak nije činjenje grijeha, nego je prvi nedostatak je nedostatak vjere. Dakle, kao i na početku, Adamu i Evi je nedostajala vjera u Boga. Kao što je Kristu nije nedostajala vjera u Boga, pa je ostao vjeran na križu, jer se nije bojao, vjerovao u Bogu do zadnje kapi, do zadnjeg daha doslovno. Njima je nedostajalo vjere u Boga, kako im je nedostajalo vjere u Boga, Boga su pogriješili, sagriješili, ne. I posljedica grijeha je strah, sram, prebacivanje odgovornosti i to je ono što se događa i u današnjem vremenu. I tada, kada čovjek zaglibi, kada sagriši, tada počinje postupati već prema suprotno svoje savjesti, već polako gubi ono što ga čini čovjekom, ne. Tako da to je svojstveno svima nama, ne. I ono na čemu najviše trebamo raditi je upravo to pouzdanje. Čak i onaj koji nije vjernik čovjek, on mora se opet pitati ko sam ja. Znači, ja sam čovjek i moram odgovarati u skladu sa prirodnim zakonima i u skladu sa onim što osjećam po svojoj savjesti, a moje prvo mora biti to da drugome ne činim nikakvo zlo. To je najvažnije. I kao da ne dopuštam ni da drugi čini meni isto tako to. Nešto je najvažnije. Ne? A tu, dakle, razvijaju se te tamne strane ljudske prirode, ta volja za moć, taština, duhovna oholost i, nažalost, duhovna ljenost. Znači, to je pitanje karaktera, netko tko je sklon strahu, plašljivosti, on će ući u takav jedan ideološki koncept. Karakter se može formirati
vrlo često se formira na osnovi okolinskih prilika, ne, ali dijelom je pitanje karaktera, naravno, ali to je duga, duga priča koja vuče nekakve pozadine i od naših djetinjstva i od onoga što su nam roditelji ostavili i baštini. Ili ne. Jer nećete moći svakoga modelirati. Nekog jednostavno ne možete, nekog čovjeka koji je stamen u sebi jak, ne možete ga modelirati da dobite na glavi. Dakle, neko na nekakve mjere za koje sami ovi kažu da su nerazumne, jednostavno neće pristati, a neko hoće, bilo zbog slabosti karaktera, bilo zbog strahova koji mogu biti egzistencijalni, mogu biti socijalni, mogu biti svakakvi. Ali poanta u svemu tome, dakle, čovjek se ne treba bojati. Ne treba se bojati, jer ako krene u bojažljivost, onda će ga ovi samo sve više i više usisavati. A što se događa sa slobodama u ovoj našoj zemlji, koje su zajamčene, sloboda govora, sloboda javne riječi itd.? Evo, meni je neki dan presuđeno onaj spor oko, kad sam prozivao ono četničko pjevanje u Srpskoj pravoslavnoj crkvi, presuđeno je kao govor mržnje, a metodološki to je vrlo slično onom komunističkom instrumentu verbalnog delikta. Evo, neki dan su HOS-ovci imali neku svoju obljetnicu, zakonom im je dozvoljeno na obljetnici da pozdrave sa "Za dom spremni", mada ne znam zašto bi to ikad trebalo biti zabranjeno. I zapovjednik koji je to predvodio dobio je sada prekršajnu prijavu. Šta se to događa? Kao da je, evo, to su dva elementa, ali cijeli niz je što nekih sličnih situacija gdje čujem da se kroz sustav policijski, znači pritiska i pravosuđe pokušava nekako suziti te slobode koje su nam Ustavom zajamčene. Koji je smisao svega toga? Kamo to vodi? Da, prvo bih rekao da nama nisu slobode Ustavom zajamčene, nego mi slobode jednostavno imamo. Ustav je tu nebitan. Ja slobodu imam neovisno o tome što Ustav piše. Ustav je komad papira koji su napisali institucije. Dakle, ja slobodu imam neovisno o tome što Ustav piše. Nije meni Ustav dao slobode, nego ja slobodu imam. Ja mogu govoriti, mogu se kretati, mogu se družiti s kim želim. To je moje ljudsko pravo i njega mi ne daje nikakva institucija, nikakav komad papira. Ne, to je, kad već pišemo i govorimo o tim nekakvim pravnim formama, onda je važno znati da sustavu odgovara cenzura. Sustav će cenzurirati svaki govor, svako mišljenje, svako ponašanje koje njemu ne odgovara. Zato što to mora napraviti, jer ako to dopusti, onda će dopustiti ponašanje koje njemu ne odgovara, onda se može dogoditi to da neko kaže, a gle, ovo vlast možda baš i nije dobra, možda bi trebalo biti da je neko drugi na vlasti, a svi žele biti na pipi, na vlasti, ne, svi žele svoju poziciju moći izgraditi prema sebi. Tako da je cenzura, ne samo što je ona oblik jednog totalitarnog stanja, nego je ona svojstvena svima, ne, i sve države su totalitarne i svi sustavi su totalitarni, dakle, demokracija je robovlasnički sustav, jer manja skupina ljudi određuje veće skupine što treba raditi. To je robovlasništvo. Sve je robovlasnički sustav. A mi moramo biti svjesni toga da mi sad živimo u jednom najopasnijem, vrlo opasnom vremenu, gdje se sve slobode ljudske na neki način nastaju ugasiti. Apsolutno sve. Sad se događa to da vi zapravo za sebe ne možete ništa odlučiti, za svoje dijete ne možete ništa odlučiti, sve će odlučiti nekakvo nad tijelo, i to čak ne niti državno tijelo, nego nekakvo izmislit će nekakvo tijelo, ko što su sad izmislili ovaj stožer koji, kada spominjemo Ustav, u Sabor je zakonodavno tijelo, nije stožer. Dakle, ne može nikako umjesto toga ništa napraviti. A sad vam idu stvari još dalje, idu na te duboke države, takozvane nadnacionalne tvorevine, gdje vam zapravo država više uopće ne postoji, nego iz jednog centra moći ide sve prema van, i to mora biti tako. A dobro, zašto našem državnom sustavu ne odgovara upozoravati, recimo, na četničke pojave, ako je ova država stvorena na pobjedi protiv ideologije koja je to četništvo zagovarala, pokretala agresiju i tako dalje? Zašto kaže se da pobjednici sude poraženima? Pa kako to da se onda u Hrvatskoj sudi braniteljima, ne? U čemu je stvar? Ko je zapravo pobjedi ovoj državi? Zašto, recimo, Ustav želi cenzurirati nekoga ko upozorava, recimo, na mogućnost ponavljanja agresije na Hrvatsku? Da, vidite, branitelji su, naravno, da oni imaju sjajan doprinos u stvaranju Hrvatske države, ali svojom trnu u oku svim vlastima. Moraju biti branitelji. Zato što su branitelji ljudi koji su pokazali da se ne boje. Ali sustav se boji ljudi koji se ne boje. Definitivno, svaki sustav vam se boji ljudi koji ne boje. Branitelji su pokazali da imaju kičmu i pokazali su da su za svoje uvjerenje spremni dati svoj život.
A to vam nijednom sustavu ne odgovara. Nijednom. I zato se mora nekako branitelje stigmatizirati, nekako ih se mora razvlastiti. Ja sam uvjeren u to da ih se mora i razoružati, jer ne može se dogoditi to da su dva dana zaredom naslovnice novina, u jednoj naslovnici novina imate to da je premijer rekao da ga je neko zvao i da mu je prijetio, i dan nakon toga imate naslovnicu gdje je SOA spriječila nekakvih 14 mogućnosti stvaranja terorističkih postrojbi. Dakle, to je jedno s drugim povezano. I onda će se događa to, joj, znaš, a cijela današnja slika svijeta vam funkcionira na način da se umjesto krilatice čovjek je slobodan, ide sa krilaticom čovjek je opasan. I sad su odjednom svi opasni, sad svi branitelji odjednom postaju opasni. Čekaj, kako su sad svi branitelji opasni? Ne, dakle, to je stigmatizacija, ne samo branitelja, nego i cijelog Domovinskog rata. Ne? Dakle, ovo ste na dobrom pitanju, šta smo mi zapravo, jesmo li mi uopće pobijedili? Pritom ne mislim na agresiju, jer tu jesmo pobijedili. Ali što se sada događa? Ne, sad vidimo da smo u ozbiljnom problemu, ne? Da. Tak, ali činjenica je da vam ni jednoj vlasti ne odgovaraju ljudi sa kičmom, ne odgovaraju ljudi koji se ne boje i ne odgovaraju ljudi koji su za svoje uvjerenje spremni dati svoj život. Tada je to vlasti pasalo, tada je pasalo, ali danas više ne paše. Dobro, zašto cenzurira ako neko pokazuje, evo tamo se opet veliča to što je prije 30 godina napadalo državu? Zašto to ne odgovaraju? Je, zato što kažem, ako dopusti branitelju nekakav slobodarski govor, opet će ga staviti, njega, njegovo uvjerenje će staviti u fokus, stavit će njegovo čovještvo u fokus, stavit će njegove vrline u fokus, a to mu ne odgovara. Ne, to mu nikako ne odgovara. Ne, dakle, sustav želi napraviti ono što njemu odgovara i ništa više. Pritom neće uopće birati mete i neće birati sredstva. I tako svi sustavi funkcioniraju, on nije naš specifikum, svi su vam takvi. Kad sam ranije ono govorio o američkoj vojsci kao čimbeniku ovakvog poretka, ne, dakle, kako bi rekao, oni postavljaju pravila i trude se da se ta pravila na ovaj glavni način poštuju kako njima odgovara, naravno. E sad, s obzirom da se u Americi događaju ono neki društveni politički procesi koji bi mogli eventualno slabiti, što mislite, može li se dogoditi nekako urušavanje ovakvog međunarodnog poretka, da sad tamo, ne znam, neki neredi, pa vojska njihova ili NATO pakt se onda više neće moći baviti nekim lokalnim krizama i tamo implementirati nekakve odluke vijeća sigurnosti Ujedinjenih naroda, i onda onako dođe do jednog urušavanja. Što mislite, je li moguća takva jedna situacija? Pa međunarodni poredak ne samo što je već bio fikcija, nego je on već srušen. Vi danas nemate međunarodne subjekte, to su sve zemlje koje su se delegirale i odrekle suvereniteta u korist neke nadnacionalne države koje drma cijelim svijetom. Imate nekakve izmišljene sukobe, fiktivne, kao što je ovaj rat u Ukrajini koji je izmišljeni sukob, da bi ljudima zamazali oči, da se kao neko protiv nekog bori. A kad gledate njihove dokumente prema unutra, prema svojem stanovništvu, oni su potpuno identični. Znači, i na jednom i na drugom imate i digitalizaciju, i cenzuru, i nekakve medicinske mjere. Dakle, taj se sustav prema svojem stanovništvu s obje strane ponaša identično. Prema tome, to su lažne borbe koje se događaju. Ne? A stvorene su zato da bi ljudima stvorili opcinu. Kao što vam je, recimo, stvoreni i cijeli pravni poredak, recimo, biranja, kao ljudi sad nešto biraju i odlučuju. Ma ništa ljudi ne biraju i ne odlučuju. Ljudi se uopće ne pita. Ide sve van onako kako treba biti. Ide iz centra moći u Brisel, iz Brisela na Markov trg, iz Markovog trga prema dole. Ljudi se ništa ne pita. To mi, recimo, model ovih javnih savjetovanja, to je isto jedan dio psihološke igre, kao javni savjetovanje, ide kao neki zakon o javno savjetovanje. I sad se ljude kao nešto pita. A ljudi se ništa ne pita, jer možete napisati što god hoćete, ništa od tog što ste vi napisali se neće uvažiti, nego će ići onako kako je zacrtano. A javno savjetovanje ne služi tome da se vaše mišljenje uvaži, nego služi tome da centar moći prepozna što se u narodu događa i da vidi dokle u nekoj platformi može otići. I sad dobije hrpetinu kad idete na javno savjetovanje, zapravo dobije jako dobru povratnu informaciju, a radi ono što želi, ali ljudi dobije povratnu informaciju i može etiketirati dokle može u nekom smjeru otići. A dobro, postoji li neki organizirani sustav koji sve to koordinira, ili to ide onako nekak stihijski, nekakvim društvenim logikama, nizbrdicama, recimo oportunizmom, i polagano čovječanstvo samo sebe zapravo sve više sputava? Dijelom, naravno, je krenulo mislim, gledajte, to vam sad u konačnici nema više
nema tu više ljudi koji to vode, jer je to mehanizam koji se toliko zakoturao da se više ne može o ljudima koji su duboko u tom svijetu obmane govoriti kao o ljudima, jer ih je zapravo kompletan taj mehanizam želje za moći preuzeo, da su oni izgubili su jednostavno elemente ljudskosti. Ne? Dakle, sve što je krenulo još davno, još od te zmije u knjizi Postanka, gdje je zbog nedostatka vjere došlo do pada, kao što i mi danas zbog nedostatka vjere padamo, tada se počelo mijenjati živo sa neživim, počeo se mijenjati Bog sa đavlom, počela se mijenjati priroda sa umjetnim i to je spirala koja melje. Kad sam već spomenuo spiralu u drugom od vaših podcasta, 2021. sam govorio o tome da se sve događa u spiralama i u ciklusama od 3-3,5 kruga. To je izuzetno važno. To je izuzetno važno. Zato što vam vrag uvijek imitira Boga i on sve isto tako radi u spirali. Ova priča sa ovim projektom 19 je trajala 3 nešto godine. Dakle, ja sam to rekao 2021. prije 2 godine da će to biti tako, ne, jer se stvari događaju u spirali, a važno je da se događaju u spirali i da se točno taj 3 nešto godine, zato što vam je Isus djelovao 3 nešto godine. I sad vam se događa to u jeziku, u konstruktu, u govoru. Imate, do sada ste imali vrijeme prije i poslije Krista, sada ne, sada imate vrijeme prije i poslije korone. To je jako, jako važno, jer vam je došlo do zamjene konstrukta. Dakle, Krist se miče i dolazi nešto drugo, što više nije Krist, dolazi korona. Znači, vrijeme se više ne dijeli na vrijeme prije i poslije Krista, nego na vrijeme i prije i poslije korone, što u mozgu čovjeka i kasnije i u duhu i u duši izaziva vrlo ozbiljne posljedice. Dakle, to su sve jako, jako dobro smišljeni mehanizmi iza svega toga, ne? Ali Isus je rekao Petru: Petre, ti si stijena i na tebi ću stvoriti crkvu, ni paklina vrata neće nadvladati. Naravno, nema straha. Ne. Da. Znači li to da će onda ipak u tim nekim dramatičnim situacijama o kojima sad govorimo kao moguće da slijedove događaje, da će crkva sad, ili se misli tu na katoličku crkvu kao nečega što je Petar izravni slijednik, ili možda na sveukupne kršćanske nominacije, hoće li onda to kršćanstvo ili katolicizam odigrati neku važnu ulogu u očuvanju tog naravnog svjetskog poretka i odnosa među ljudima, kako je to Bog zamislio stvarajući svijet? Kad Isus kaže Petru, Petar, ti si stijena, na tebi ću sagraditi crkvu, onda ne govori o institucionalnoj crkvi, nego govori o Petru i o njegovoj jakosti, jer je i o jakosti i o razboritosti. Jer prije toga Isus pita, skupi apostole i pita šta kažu ljudi ko sam ja. I sad apostoli govore šta kažu ljudi, ne. I onda pita Petra, to je važno jako, ne. Pita Petra, i kasnije još jedan razgovor sa Petrom, pita Petra, a šta ti kažeš? Šta ti kažeš ko sam ja? I Petar mu kaže, ti si Krist, pomazanik, sin Boga živoga. I tada Krist prepoznaje u Petru da je on prepoznao to, da je on prepoznao to. I onda kad govori Petru, na tebi ću sagraditi crkvu, on misli na sve ljude koji u Kristu prepoznaju sina Boga živoga, odnosno u Isusu prepoznaju sina, u Isusu prepoznaju Krista. To isto kaže kasnije Petru, kad ga pita nekoliko, 3 puta ga pita, ljubiš li me? Ljubiš li me? I onda mu ovaj kaže, ljubim te više nego ikoga. Ne. I onda mu kaže, pasi ovce moje. A to ne znači da on tamo pasi nekakvo stado, nego da ljude čini u ljubavi prema Kristu i spouzdanju u Kristu jednakima sebi. Dakle, svako od nas bi zapravo trebao biti taj Petar. I poruka koju Krist kaže Petru, odnosno Isus kaže Petru, nije poruka samo njemu, nego svima nama koji u Kristu prepoznajemo ono što je prepoznao i Petar. Ne? Tako da, što se tiče neke institucionalne crkve, mislim da je tu su igrači koji su postavljeni, ali duh crkve smo vi i ja, vaš snimatelj, svi mi mali ljudi koji smo možda nevidljivi prema van, ali nas Bog jako dobro vidi. Tako da se uopće ne treba bojati, bitno je ostati jak, pouzdan i stamen i u duhu, nema onda nikakvog straha, onda se ništa ne može dogoditi, ali biti toliko jak, kao što je bio Isus na križu, ne bojati se, pa makar je, kao što su bili naši branitelji, ide i ne boji se ako će poginuti, jer je svjestan toga da čini dobro. Dakle, ne treba se bojati, nema straha. Ja, mi smo prije jednu godinu i dvije razgovarali na temu otkrivenja Ivanova, pa smo izvukli neke usporedbe sa aktualnim temama. To je bilo prije jednu godinu ili dvije, tako nešto. Ne? Moguće, međutim, danas u stvari otiše još dalje, pa bi zapravo to Ivanovo otkrivenje kao da se nastavilo u pravcu onoga što su ona, ne znam, glava 13 što smo analizirali, događa. Pa je li moguće da se zaista sada mi nalazimo u nekoj fazi
gdje će se ili u potpunosti ili, ili u jednom značajnijem dijelu dogoditi sve one stvari o udaru, udaranju pečata, bez kojeg se neće moći trgovati, poslovati, o tome da će ta stvoriti se neka umjetna zvijer koja će oživjeti, učiniti neka čuda, gdje će se onda dogoditi sukob tih pozemljara koji će se klanjati zemlji i, i neke skupine koja se neće klanjati, ili uopće da, da se... Jer dosta ovoga o čemu vi pričate me stalno me onako pomalo asocira na, na, upravo na te misli koje su toj Ivanovoj knjizi Otkrivenja opisane u onom tekstu. Da, zato sam i rekao malo prije da je sve što se događa već zapisano u Svetim pismima, u Svetom pismu apsolutno sve piše. To nije prvi puta da se događa u povijesti svijeta nešto ovako gdje neke tamne sile žele prevladati cijelim svijetom. To se događalo i ranije. Zato su se civilizacije i raspadale, zato se naša civilizacija, kao što sam već rekao ranije, se isto tako raspala, ona samo tehnički odumire do kraja, ali ona, ona civilizacijski je gotova, ne? Ali je to dobro primijetiti da se u svim tim događanjima događaju istovremeno dva programa, odnosno dva takozvana velika reprograma. Jedan je taj pomak civilizacije prema tom daljem transhumanizmu, gdje će veliki dio ljudi, nažalost, u tom smjeru otići za glibet, misleći da je to za njihovo dobro. A najveća zamka đavola je upravo to da ljudi čine misleći da je to za njihovo dobro, a naravno da nije, nego je to upravo suprotno onome što Bog planira. Dok će drugi dio ljudi njegovati ono što im je Bog usadio, znači ljubav, empatija, slobodna volja, savjest, ne, sve one karakteristike koje nas čine ljudima. Ne, tu će biti vrlo teško jer je to, kao što je Isus rekao, ja sam put, istina i život, a to stvarno je tako. Neće se niko moći spasiti ako ne ide tim putem. To znači da će biti vrlo, vrlo teško jer kao što je i on stradao, tako da ćemo nažalost mnogi od nas isto tako stradati, ali to nije bitno. Bitno je da ostanemo ljudi do kraja, to je najvažnije. I onda će se to za nas koji vjerujemo, moramo se lišiti tog nedostatka vjere, moramo se lišiti straha, prvo znamo da činimo ono što je ispravno i hvala Bogu da činimo ono što je ispravno, ispravno neovisno o posljedicama kakve budu, kao što i Krist čini ono što je ispravno, neovisno o posljedicama kakve jesu. I vjerovat, čak i da nisam vjernik i da ne vjerujem u život vječni i da ne vjerujem u Kraljevstvo nebesko, mora me hraniti da činim ono što odgovara mojoj duši i što vjerujem da je ispravno. Jer ko što je napisao prekrasno, ja volim naše književnike citirati, jer kao što sam malo prije Krležu, evo Sare Krančević, prekrasno je, on je pisao religijske pjesme u Mojsiju, kaže, mrijeti ti ćeš ako počneš samo ideale svoje sumnjati. Jer čovjek umire onda kada umiru njegovi ideali. Jer čovjek bez ideala, on više nije čovjek. On je nekakav zombirani program. Ne, tako da se događaju simultano ta dva procesa. Ne. Mene to s jedne strane žalosti jer znam da će puno ljudi stradati, a s druge strane da je i na neki način i veseli. Jer nije lako. Mislite li, ja imam dojam da je sada taj civilizacijski trend onako ide prema dole. Da, kvaliteta krivulja, čovjek postaje loši, dakle, ta civilizacija postaje lošija. Da. Imam dojam da je taj neki uzlazni put, pravac možda tamo negdje početkom 2000-tih došao do nekog svog vrhunca po kvaliteti života i da je sad ide prema dole, kao da se što vrijeme više prolazi, taj spust sve više postaje strmiz, da to propadanje se intenzivira, ubrzava. Ne? E sad, ove neke situacije koje smo spominjali od tih nekih ratnih izazova, ovih nekih kretanja, nekih drugih civilizacija koje tu dolaze, ulaze, donose neke nove društvene vrijednosti, standarde. Mislite li da je to nešto što će se nastaviti i da mi smo, ako ta civilizacijska propast ubrzava, onda se mi zapravo približavamo nekoj točci gdje stvar puca, ne? Da li možete sad tu vidjeti, da li možete temeljem takvih nekih razmišljanja onda i napraviti nekakvu procjenu nastavka slijeda događaja? Dakle, zlo je, ajmo se poslužiti baš tom Ivanovom knjigom Otkrivenja, dakle, gdje kaže da će 42 mjeseca vladati zvijer koji će zamijeniti nova zvijer koja će biti još opasnija. Dakle, zlo je krenulo u spiralu i mehanizam zla se neće zaustaviti, on će ići dalje, ali mehanizam dobra se neće zaustaviti jer ja gledam oko sebe ljude koji postaju duhovno sve snažniji. Znači, to su dva simultana procesa koji će se odvijati gdje sigurno zlo neće, jer ima priliku, vidi, nažalost čovječanstvo mu u svemu tome jako dobro asistira, jer se lišavamo u većoj mjeri svoje čovječnosti, ali kako će ono sve više, to vam je sistem, zlo vam stišće preko materije, uvijek preko materije, ne.
Kako ono materijalno stišće, to vam se duhovno ljudi sve više oslobađaju. Znači, nastavit će stiskat materijalno, a duh će i sve više. Kad će biti ta točka prelomica, to ja ne znam, to nije u mojim rukama, to je u Božjim rukama, gdje on vidi da je bilo dovoljno, pa je sad će malo on. Ne, ali je važno da čovjek mora biti otvoren suradnje sa Bogom. Znači, neće stvari nestati same od sebe. Ne može meni niko, ne može mene spasiti, ne znam, nekakav pokret otpora ili ne znam, nekakav novi političar koji će se pojaviti. Ja se moram osnažiti unutar samog sebe, izgraditi taj komunikacijski most sa Gospodinom i u sebi traži spas. Jer ovo je potpuno drugačije vrijeme od svih vremena koje su se događali prije s izuzetkom dolaska Krista. Jer je Krist poveo jednu vrstu revolucije drugačije naravi od dosadašnjih, zato u velikoj mjeri nije bio ni prepoznat, a to je da su do tada bile materijalne, vanjske, oružane revolucije, a on je uveo jednu duhovnu, unutarnju revoluciju koja je zapravo oblik evolucije, odnosno oblik povratka čovjeka u krilo Božje. Isto vrijeme se događa i danas. Dakle, nikakva revolucija, nikakvi, ne znam, novi političari, nikakvi mati i gubci, nema toga, to se neće dogoditi. Ti se moraš u samom sebi duhovno evoluirati, ne ja ti bilo ko. I onda nema bojazni, nema nikakve bojazni. I tu će biti taj sudar zločin sa materijalne strane, to se i vidi, zato je inflacija, zato je uvođenje digitalne valute, zato je dalje svako obespravljivanje, to se svi tiče materije. Preko materije kani doći do duha. E sad, kako se čovjek, što više materiju stiše, čovjek se sve više duhovno snaži, onda ne može proći. Ali ako čovjek tome sve više otvara vrata i svaki put na svako to zlo kaže da, onda će mu biti jako teško, jer će ga ovaj pojest. Neminovno. Ne, da, tamo piše 42, 3,5 godine, onda će trajati. Tako je isto, jedna stvar koja u Bibliji jako piše, spasit će se jako malo ljudi. Ruku na srce spasit će se, duhovno mislim prije svega, spasit će se jako malo ljudi, jer materijalno nije bitno, tijelo je raspadljivo, ne, ali spasit će se zaista, jer staza je jako uska, put je jako strm i čovjek treba u svemu tome biti jak. I to je jedna od stvari koju ja, recimo, ne mogu reći zamjeram, ali nisam baš najradosniji sa poslanjem crkve zadnje 2000 godina, koja se nije bavila Kristom, nije se bavila njegovim naukom, nije se bavila snaženjem vjere u ljudima, nego se bavila svojom indoktrinacijom i svojom voljom za moći. Jer da se crkva bavila Kristovim poslanjem, mi bi danas imali puno jače, puno više ljudi, puno više jakih ljudi koji su ostali stameni. To vam se vidi, nažalost, i u našem kleru, gdje na razini niže klera mi imamo ljudi koji su ostali stameni, vjerni Bogu i bliski narodu. Na razini više klera toga nema. Što se više penjete po hijerarhiji, nema tu, nema ljudi koji su ostali vjerni Bogu. Kako se može dogoditi to? Kako se može dogoditi to da sve ta voda za koju se kaže da izgoni đavole, da sve rješava, da se sve ta voda miče, da je svećenici miču i da stavljaju sveti dezinficijans? To je nemoguće. To je teško bogohulno djelo. To znači da nema povjerenja u svetu vodu, a istovremeno je propagira. Dakle, to su teške zablude i veliki dio svećenika je, nažalost, na ovu priču u velikoj mjeri pao. Jer sveta voda je nešto Bogom dano. Bog, ona sve liječi. A sad, dezinficijans. A čekaj, stani, tu nešto ne ide. Ne. Dakle, i ti su ljudi isto tako u velikoj mjeri često zavedeni, a zavedena je na razini, kažem, niže klera, još stojimo dosta dobro, pogotovo mi u Hrvatskoj, jer ja sam puno svećenika i komuniciram sa njima, koji su stvarno Bogu vjerni, predani, nemaju nikakvog straha, žive taj, osim straha Božeg, hvala Bogu, ne, i žive taj život za koji vjeruju da je život vječni, već sada ga žive na zemlji, ali nažalost kako se hijerarhija penje prema gore, a to već malo je sad uče, a ne? Da, malo se prorijeđuje, nije da ih nema, ali da, postoji manjina, bojim se, ja, to je... A ko zna, možda i to dio tog nekog procesa osvješćivanja, čišćenja, što mislite to od tih 3,5 godine, je li to nešto što je već počelo ili tek treba početi, ili se to ne odnosi na 3,5 godine? To su jezice simbola koji, dakle, ja ću se vratiti, znači, na taj razgovor, i to mislim da je drugi naš razgovor bio, ovo je sedmi u kojem sam govorio baš o tom jezikom simbola i o tim vremenskim odrednicama koji nisu bitne, nije bitno vrijeme, vrijeme je tu samo slika oblika, nego je bitan oblik. Jer Bog sve radi, mi živimo u spiralnoj galaksiji, naš DNK je spiralan, sve je spiralno i Bog stvara sve spiralno, a to je jako važno zato što vam je spirala oblik koji je u vječnoj dinamici i u toj spirali u svakom trenutku može Bog doći do svakoga i uvijek ga izvući iz grijeha na dobro, sve čini u spirali na dobro. A đavo koji sve to zna, sam prvo zamotava tu spiralu prema unutra, da zarobi i da dobro uvuče u loše. Zato je jako važna jezik simbola i imitacija, da se umjesto kreacija stvara rekreacija. Tako je ova stvar sa ovom projektom trajala
kao što smo rekli prije dvije godine da će tako vjerojatno biti, tako je bilo. I sada se dogodilo to da je mehanizam je zaživio. Mehanizam zla je zaživio. I on danas, ja kad gledam ove sve slagalice koje se ispod događaju, i ta digitalizacija, i to jedinstvo rase, i to jedinstvo spola, i to je apsolutni komunizam koji svuda vidim i koji je sve prisutan, vidimo da je zvijer tu slagalicu sve više i više slaže, ona neće odustati. Jasno da neće odustati. Težnja đavola je cijelo vrijeme ubiti Boga u svima nama i zamijeniti, đavo želi biti Bog. A čovjek mu smeta u svemu tome zato što je čovjek stvoren na sliku i priliku Božju. Đavo to ne može podnijeti. Ne može podnijeti, ne. To su dva potpuno i na nama i kao što i stoji u Svetom pismu, dakle, dva su roda, jedan je onaj koji se okrenuo prema đavolu, jedan je onaj koji se okrenuo prema Bogu. I između ta dva roda, sam Bog kaže, neprijateljstvo ja zamećem između roda zmije i roda Marijinog, ne? Odnosno roda ženinog, pardon. Ne. Ne. Dobro, evo gospodine Ponoš, tu bi negdje mogli završiti ovaj naš razgovor. Da, kažem, ja sam u svemu tome svjestan toga dokle će agenda ići, dokle će ti mehanizmi ići, ali sam ja prilično veliki optimist, jer me veseli to da su ljudi sve više duhovno snažniji i da se zbilja ne boje. Ne zbilja se ne boje. To je odlično, ne, to je odlično, onda nema nikoga straha. Da, sviđa mi se sa takvim riječima da završimo ovaj naš razgovor, jer zaista optimizam je nešto što je sastavni dio i ovih naših podcasta. Ne? I podcasta, a ja mislim čak i prostora, jer je, gledajte, mi smo jako važni, mi smo jako mali unutar svijeta, ali smo jako važni. Jako, jako važni, zato što su, mi nismo neki Austrijanci koji su po definiciji poslušni, mi smo ljudi koji, volimo biti svoji. I mi smo zapravo na neki način trn u oku svim tim velikim silama, ne? Definitivno je to tako. Bez obzira što smo mi mali brojem stanovnika, ali je naša, pa to vidite, gledajte recimo koliko je drugačija naša perspektiva. Svjetska prvenstva, kad smo spomenuli ste nogomet u reprezentaciji, u Dohi, u Katru. I sve vam reprezentacije izlaze na teren tako da kleknu, jer se, ne znam, bore za prava crnaca negdje, nemam pojma gdje. Naša ne. Naša je, stoji i stavi nakon utakmice, dok svi nose dugine boje, nakon utakmice našim reprezentativcima dolaze žene i djeca. To je totalno drugačija slika. Totalno drugačija slika. Znači, mi njegujemo obitelj i njegujemo svoju postojanost i svoju savjest. Nećemo se podvrgnuti. To se vidi na karti svijeta. Bez obzira koliko mali bili. Da, evo, politička okretnost nas navodi da kažemo Afroamerikanci. Za prava Afroamerikanac. No dobro. Ali evo, ajmo onda s tim optimizmom završi. Gospodin Ponoš, hvala lijepo na gostovanju. Hvala vama na pozivu i pozdrav svim gledateljima. Evo, dragi prijatelji, ponovit ću onda još naš poziv iz početka emisije. Dakle, organiziramo taj kamp u 7. mjesecu u srpnju, ćemo negdje u toj središnjoj Hrvatskoj, nećemo za sada o detaljima. Ako ste zainteresirani, mlađi od 30 godina, želite se da uključiti u stvaranje jedne organizacije koja bi onda pomogla da i ovo o čemu smo sada pričali zaživi u ovoj našoj lijepoj hrvatskoj stvarnosti. Javite se, pošaljite mail, imate tu ovu našu na ediciju ako hoćete se javiti ili na infoprojekt Velebit. Imate ispod videa u opisu videa imate mail adresu. Samo dvije, tri rečenice, tko ste, što ste, odakle ste, kad ste rođeni i naravno broj telefona da vas možemo kontaktirati, pa eto vidjet ćemo koliko bude zainteresiranih, pa ćemo možda ako će biti potrebe organizirati i više grupa. Dakle, tjedan dana negdje u šumi. Toliko za sada. Vidimo se ponovo za 48 sati. Bam!